Evo danas smo u Vukovaru na dan sjećanja za žrtve Vukovara, za žrtve Škabrnje. Došli smo odati poštovanje hrvatskim braniteljima, onima koji su najviše dali za hrvatsku slobodu, u grad heroj, u grad svjetionik hrvatske slobode, simbol Domovinskog rata. Nadam se u zajedništvu i sa iznimnom čašću da možemo pozdraviti na ovaj način one koji su najzaslužniji za hrvatsku demokraciju i slobodu, evo proteklih više od 30 godina. Vukovar je grad koji je itekako propatio u Domovinskom ratu, koji je mirno reintegriran u naš teritorijalni i ustavno-pravni poredak u siječnju 1998. Od tada se razvija se i ulaže se u Vukovar i svaka vlada, naša posebno ovih nekoliko godina, učinila je maksimalne napore i kada je riječ o ulaganjima u komunalnu infrastrukturu, obrazovanje, zdravstvo, školstvo. Mislim da smo zajednički napravili velike napore i da je naša zadaća, a i svih hrvatskih vlada i prije i u buduće, da maksimalno vodimo računa o Vukovaru, a posebno da vodimo računa o hrvatskim braniteljima i da iskažemo poštovanje prema žrtvama velikosrpske agresije koja je svoju najgoru manifestaciju dobila ovdje tijekom 1991. godine. Evo danas će na Koloni, na čelu Kolone sjećanja, biti HOS-ovci s mnogima s kojima smo razgovarali. Neki su zaplakali, rekli su konačno, dobili smo ono što zaslužuju, što zaslužujemo. Kako vi gledate na to i da li oni to zaslužuju? Svi hrvatski branitelji zaslužuju poštovanje i pripadnici HOS-a su branili Hrvatsku. U konačnici to smo rekli nebrojeno puta. To smo rekli u zakonskom okviru, to smo rekli i poštovanjem prema svim hrvatskim braniteljima. Ono što je najvažnije, Vukovar ne smije biti mjesto podjele, nego mjesto zajedništva i svi su u Kolonu dobrodošli, kao što su dobrodošli svih ovih godina. Evo, vama osobno smeta pozdrav za dom spremni HOS-ovo napravljeni? Tu temu smo već apsolvirali i limitirali na ono što je bilo 1991. A ove druge konotacije su neprihvatljive i štetne u porašnici Hrvatskoj. Ja se nadam da velika većina hrvatskih građana to zna i shvaća. Jeste li razgovarali možda s gospodinom Pupovcem, trebali doći u Vukovar? Mi smo kao partneri razgovarali o svim okolnostima, oni su donijeli odluku koju su jučer komunicirali, koju mi respektiramo. Jeste li im sugerirali nešto? Oni su svoju odluku donijeli. Jel mislite da je njihova odluka bila... Molim? Gradonačelnik generala kaže da smatrat... Inače, dolaze kupo s ovim provokacijom i pozicijom velike srpske agresije, da nisu takvi dobrodošli. Predstavnici SDSS-a su više puta bili u Koloni. S nama je bio ovdje i bivši potpredsjednik vlade, gospodin Boris Milošević. Prema tome, ne vidim što se to promijenilo od tada do danas. Je li ovo sad prilika da izmjerite nekoliko riječi sa gospodinom Penavom? Stavit ćete u prvom redu tamo. Sad smo se pozdravili na dolasku. Normalno razgovarate. Molim? Kažem, normalno komunicirate, unatoč svim političkim svađama koje imate. Kažem da smo se pozdravili, dakle, ta komunikacija kada je riječ o meni ili pak o vladajućoj stranci je uvijek u mom mandatu itekako dobronamjerna, pristojna, kulturna. Ako nas neko vrijeđa ili napada, onda odgovaramo. To je tako ne samo s njim, nego s bilo kim drugim.